Može. Predraga dama. Mi smo došli iz Banja Luke, iz Republike Srpske. Po drugi put dolazimo na Jarinje, na barikadu, da damo našoj braći ovdje podršku u njihovoj borbi za ostanak na svojim ognjištima. Evo ovaj put smo donijeli jednu skromnu pomoć. Naše majke i bake su spremile priglavaka i toplih čarapa da podijelimo ljudima ovdje na barikadama, da znaju da su Srbi iz Republike Srpske sa njima i da će uvijek misliti na njih.